Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Prvi srpnja 1916. godine. Već 7 dana i noći britansko topništvo gađa njemačke položaje kod rijeke Some. Na sjever Francuske britanska vojska dovukla je 2.960.000 granata raznih kalibara. Namjeravala ih je većinu upotrijebiti u pripremi velike ofenzive koja je trebala rasteretiti francusku vojsku, koja je kod Verdena jedva odolijevala njemačkim napadima. Plan je bio napasti njemačke položaje na frontu širokom 34 km sjeverno od Some. Prije napada pješaštva, zapovjedništvo britanskih ekspedicijskih snaga namjeravalo je spaliti njemačke položaje, razderati bodljikavu žicu ispred njemačkih rovova, urušiti te rovove, pobiti sve u njima, zbrisati s lica zemlje puteve koji su vodili prema njemačkim linijama i onemogućiti opskrbu prednjih položaja njemačke vojske. Prvog dana bombardiranja ispaljeno je 138.000 granata. Taj prvi dan bombardiranja opisuje britanski povjesničar, satnik Graham Chamley Wynne. Granate teškog topništva zabile su se u njemačke položaje. Zemlja se tresla i poljuljala su se skrovišta iskopana duboko pod zemljom. Negdje se urušila i cijela strana rova. Negdje je zemlja zatrpala ulaze u skrovište i žive zakopala vojnike u njima. Do večeri neki dijelovi njemačkih položaja jedva da su se mogli prepoznati. Posvuda su bili duboki krateri. 26. lipnja 1916. britanska vojska upotrijebila je još strašnije oružje. Uz granate prema njemačkim položajima pušteni su i bojni otrovi. Vjetar je bio povoljan i nosio je to strašno oružje prema njemačkim rovovima. U rane sate 26. lipnja oblaci klora došli su do njemačkih položaja i, kako su teži od zraka, ispunili su svaku udubinu na zemlji. Ti gusti oblaci puzali su poput živih bića niz stepenice koje su vodile u skrovišta, ispunjavajući ih otrovom sve dok prskalice nisu poništile učinak klora. Klor je u Prvom svjetskom ratu prva upotrijebila njemačka vojska. Klor je bio nusproizvod u kemijskoj industriji. Njemački koncern IG Farben imao je monopol u njemačkoj kemijskoj industriji. Prvi čovjek tog koncerna, Karlo Duisburg, već je jedanput spasio njemački ratni stroj kada je uspio sintetizirati nitrate, vitalan sastojak u proizvodnji visokorazornog eksploziva. Organski nitrati mogli su se samo uvesti iz krajeva koji su bili pod kontrolom snaga Antante. Duisburg i inženjeri i tehničari IG Farbena uspjeli su nitrate umjetno proizvesti. Duisburg je odlučio pomoći njemačkom ratnom stroju tako što će iskoristiti klor. Taj nus proizvod kojeg je njemački koncern imao u izobilju. Klor se ispuštao niz vjetar iz cilindara pod pritiskom. Klor je ubijao tako što je poticao nakupljanje tekućine u plućima. Ljudi bi se od klora udavili na suhom. Prva obrana od klora bila je stavljanje mokre krpe preko usta. Klor je topiv. Kasnije se protiv napada klorom branilo prskalicama koje su raspršivale vodu. Nakon klora, tog 26. lipnja 1916. britanska vojska je protiv njemačkih položaja upotrijebila još jedno novo oružje. Satnik Wynne piše: Tijekom poslijepodneva prvi su se puta pojavila zračna torpeda, koja su se ispaljivala iz teških minobacača. Dolazila su skoro okomito s velike visine. Ta su se čudovišta zabijala duboko u zemlju i onda bi eksplodirala. Tone zemlje i veliki komadi krede i stijena bili bi bačeni u zrak. Iza njih ostajali su krateri duboki 4 i široki 5 metara. Samo su najdublje iskopana skrovišta mogla izdržati njihov udar.
Nijemci, koji su dotad bez napora i straha izdržali pakao britanskog bombardiranja, sada su bili uzbudjeni. Svaki im je živac bio napet dok su osluškivali taj vražji zvuk obrušavajućeg torpeda i čekali da nakon tupog zvuka udara torpeda u zemlju odjekne snažna eksplozija. 7. dan bombardiranja trebao biti najjači. On je trebao dokrajčiti ono što je ostalo od prednjih njemačkih položaja i tako pripremiti put britanskom pješaštvu, koje je ujutro 1. srpnja 1916. trebalo krenuti u napad. Zadnjeg dana tog bombardiranja na njemačke položaje sjeverno od Some britansko topništvo ispalilo je 375.000 granata. Ali to teško bombardiranje nije uništilo prve njemačke položaje. U prvih 2 godine Prvog svjetskog rata njemački su zapovjednici naučili da ne drže glavninu svojih trupa u prvim linijama rovova. Njih su branila samo odabrana strojnička odjeljenja, sastavljena od najboljih vojnika. Iza te prve linije nalazile su se još 2 izuzetno dobro utvrđene linije rovova, u kojima je bila zaštićena glavnina njemačkih snaga. Da stvar za britansku vojsku bude gora, to 7-dnevno bombardiranje nije uspjelo pobiti njemačke vojnike na prvoj liniji. Satnik Win piše: 7 dana i noći njemački vojnici sjedili su na dugim drvenim klupama ili su ležali na žičanim krevetima u svojim skrovištima. Bile su to rupe pune opakog smrada, neke od njih bile su duboke i do 6 metara. Nesnosna buka i potreba za stalnom budnošću nisu im dali spavati. Uz to bili su obuzeti strahom da bi ta njihova skrovišta u svakom trenutku mogla postati grobnice iz kojih nije moguće izaći. Rijetko bi dobili toplu hranu, uglavnom su živjeli od konzervi. Mnogi od tih odabranih vojnika nisu mogli izdržati to 7-dnevno bombardiranje. Neki od njih poginuli bi u pokušaju da pobjegnu iz tih rupa iskopanih duboko ispod zemlje. Drugi su izgubili razum, treći su pretrpjeli šok od neprestanog bombardiranja. Tako su liječnici Prvog svjetskog rata nazivali ono što se danas zove posttraumatskim stresnim poremećajem. Ali većina njemačkih vojnika ostala je živa. Oni su preživjeli i najgori sat bombardiranja koji je počeo neposredno prije napada pješaštva. 1. srpnja u 6:30 ujutro sve raspoložive cijevi britanskog topništva otvorile su vatru na njemačke položaje. Satnik Win piše: Ogromne eksplozije najtežih granata jedine su se mogle razaznati u stalnoj grmljavini tog bombardiranja. Pravilni razmaci u kojima su padale te granate davale su određeni ritam toj grmljavini. Nestao je bilo kakav trag sustavu rovova, pokidane su sve telefonske linije prema rovovima, uništene su i zadnje isturene topničke bitnice, iako su bile ukopane i do 3 metra u zemlju. Kroz duge periskope koji su virili iz njihovih skrovišta, njemački izvidnici mogli su vidjeti kako iznad britanskih grudobrana izviruje masa čeličnih kaciga. S druge strane ničije zemlje nalazio se ponos Velike Britanije. 3. i 4. britanska armija, koje su određene za napad na Somi, bile su sastavljene isključivo dobrovoljaca. Nitko od tih vojnika nije unovačen. Svi su se oni dobrovoljno javili u vojsku. Ta je vojska pažljivo opremljena i uvježbana. Britanska profesionalna vojska nestala je u prve 2 godine Prvog svjetskog rata. Oni vojnici, dočasnici i časnici koji su ostali na životu raspoređeni su među te nove vojnike kako bi svojim iskustvom bili okosnica te nove vojske. Bitka na Somi trebala je biti veliko vatreno krštenje te vojske. Ujutro 1. srpnja 1916. oko 200.000 britanskih vojnika bilo je spremno za napad. 0. sat napada ovako je opisao britanski povjesničar John Keegan u knjizi Prvi svjetski rat. Opisa 0. sata 1. srpnja ne nedostaje. Mnogi od njih govore o dugim linijama mladih ljudi koji na svojim leđima nose 30 kg opreme. Ta se oprema smatrala nužnom za dugu borbu koje je te mladiće čekala iza njemačkih linija. Mnogi od tih opisa govore o njihovom dobrom raspoloženju i uvjerenju da će uspjeti u napadu. Neki opisuju i razmetanje poput onoga kada su bataljuni prije izlaska iz rovova ispucavali nogometne lopte na ničiju zemlju. Opisuje se i izlazak jarkog sunca koje je rastjeralo jutarnju maglu,
Također se opisuje i uvjerenje da se ispred tih vojnika nalazi prazno bojište kojeg je ispraznila 7-dnevna topovska vatra. 1. srpnja 1916. u 7:30 britanski časnici puhnuli su u zviždaljke i prvi se popeli ljestvama preko grudobrana. Za njima su izašle desetine tisuća vojnika. Ono što je uslijedilo obično se opisuje riječima masovna klaonica. Do kraja tog dana poginuće skoro 20.000 britanskih vojnika. Njih 40.000 bit će ranjeno. Taj se događaj opisuje kao najveća katastrofa u britanskoj vojnoj povijesti i kao jedna od najvećih katastrofa u povijesti ratovanja. Da stvar bude gora, ofenziva na Somi nastavljena je nakon te katastrofe. Britansko zapovjedništvo pokušalo je na Somi razbiti pat poziciju na zapadnom ratištu. Na kraju su žrtvovali više od 500.000 ljudi kako bi pomakli ratište za par kilometara. Na zapadu stvari su ostale onakve kakve su bile i na kraju 1914. godine, govori Tihomir Ponoš, profesor povijesti i novinar Novog lista. Stabilizacija bojišta na zapadu u Prvom svjetskom ratu i pretvaranje tog bojišta zapravo u golemi sistem rovova i sa jedne i sa druge strane, dakle s jedne strane Njemačke, s druge strane francuske i britanske vojske, je zapravo posljedica propasti Schlieffenovog plana. Taj plan je nazvan po grofu Alfredu von Schlieffenu, koji je 1891. do 1906. godine bio načelnik glavnog stožera njemačke vojske. Taj njegov plan je zapravo izravni odgovor na sklapanje Saveza Francuske i Rusije 1892. godine i prva varijanta tog plana je napravljena 1899. godine i onda je on kasnije zapravo samo dorađivan sve do početka Prvog svjetskog rata. Pretpostavka je dakle da će Njemačka morati ratovati i sa Francuskom i sa Rusijom, a ideja je izbaciti Francusku iz rata prije nego što Rusija može mobilizirati svoju golemu vojsku, golemu po ljudskom potencijalu, ne toliko po tehničkoj opremljenosti i uvježbanosti trupa. Ideja je da je u osnovi bila, odnosno procjena, da će 15. dana rata na zapadu i francuska i njemačka vojska biti sposobne, odnosno biti na razini za odlučnu bitku. A da će s druge strane Rusiji trebati najmanje 6 tjedana da uopće mobilizira dovoljan broj vojnika da bi mogao parirati Njemcima na istoku. Zbog toga je recimo po prvotnoj varijanti tog plana za obranu istoka Njemačke, odnosno istočne Prusije, bilo predviđeno samo 8 divizija. Naravno, ideja je bila da nakon što se zada odlučan udar Francuzima, se goleme vojne jedinice, zahvaljujući njemačkom izvrsnom sustavu željeznica, prebace na istok i nakon toga obračunaju sa Rusijom, odnosno sa ruskom vojskom. Grof Alfred von Schlieffen bio je sin pruskog generala. Kao uzoran sin uzorne pruske obitelji, 1854. stupio je u prusku vojsku. Kao mladi časnik služio je u gardijskim kopljanicima, ali ubrzo upućen u glavni stožer, instituciju koju je stvorila pruska vojska. Schlieffen je kao stožerni časnik sudjelovao u 7-tjednom ratu protiv Austrije i prusko-francuskom ratu. Godine 1884. imenovan je za načelnika vojno-povijesnog odjela glavnog stožera. 7 godina kasnije Schlieffen će naslijediti Alfreda von Waldersea na mjestu načelnika njemačkog velikog glavnog stožera. Taj Alfred von Schlieffen, kojeg povjesničari obično opisuju kao čovjeka bez hobija, koji je do ponoći znao raditi u stožeru i koji se jedino opuštao dok bi kćerima čitao dijela iz vojne povijesti, tvorac je jednog od najznačajnijih dokumenata u povijesti 20. stoljeća, ratnog plana koji nosi njegovo ime. Taj plan je nastao na neki način i kao posljedica Francusko-pruskog rata 1870-71. Naime, procijenjeno je da udar u sredinu preko Rajne više nije moguć, jer s druge strane dakle u Francuskoj se nalazi veliki sustav utvrda. Njemačkoj vojsci bi trebalo naprosto previše vremena da razbije taj sustav utvrda bez obzira na topništvo kojim raspolaže. Iznad toga se nalazi dakle Luksemburg i područje Ardena koje je bilo procijenjeno je prešumovito
Na krajnjem jugu se nalazi Švicarska koja ne samo da je neutralna, nego je i terenski reljefno izrazito nepogodna za neki veći udar i ostala je zapravo kao varijanta Flandrija, odnosno Belgija. Dakle, upad preko Belgije, prema sjeveru Francuske, izbijanje s jedne strane prema La Manšu i istodobno veliki pritisak prema Parizu. To je na neki način bi to impliciralo i udar s boka, dakle u leđa kasnije francuskoj vojsci, što bi trebalo olakšati taj završni obračun koji je trebao uslijediti otprilike nakon 15 dana ratnih djelovanja. Helmut von Moltke stariji, feldmaršal koji je vodio prusku vojsku u velikim pobjedama protiv Austrije i Francuske, traži od stožernih časnika marljivost. Schlieffen je bio marljiv, sate, dane, mjesece i godine provodio je radeći do ponoći, proučavajući zemljovide, rasporede trupa, cestovnu i željezničku mrežu i stvarajući plan koji bi carskoj Njemačkoj trebao brzo donijeti pobjedu u novom europskom ratu. John Keegan u knjizi Prvi svjetski rat piše: Njegovo ponoćno cijepidlačenje nije imalo za cilj prilagodbu broja njemačkih vojnika i opreme francuskom broju ljudstva i opreme. Ono je imalo za cilj odrediti koliko njemačkih vojnika i opreme mogu podnijeti belgijske i francuske ceste. Takvi su računi bili temelj stožerne obuke. Stožerni časnici proračunavali bi koliko se vojnika kojom brzinom može progurati kroz određeni dio bojišta. Poznato im je bilo da korpus u napredovanju ima kolonu dugu 29 km. Vojnik je mogao podnijeti samo do 32 km usiljenog marša na dan. Ako bi korpus napredovao po jednoj cesti u jednoj koloni, njegovom začelju trebao bi cijeli dan da dođe do mjesta s kojeg je krenulo čelo korpusa. Korpus u tom slučaju ne bi niti napredovao. Ako bi postojale dvije ceste i ako bi korpus napredovao u dvije kolone, začelje bi moglo preći 15 km. Što je bilo više cesta na raspolaganju, to bi korpus brže napredovao. Schlieffen je priznao da bi za njegov plan bilo idealno da na zapadu svaka 2 km bude jedna cesta. Schlieffen često nije imao razumijevanje za konkretne probleme na terenu. Jednom ga je jedan od njegovih pobočnika upozorio da bi jedna rijeka mogla predstavljati ozbiljan problem za napredovanje. Grof je hladno pogledao tog časnika, odmahnuo rukom i rekao: to je neznatna zapreka. Uz to, Moltke stariji od stožernih časnika zahtijevao i maštu i obzire prema političkoj i diplomatskoj situaciji u Europi. Moltke je surađivao s kancelarom Ottom von Bismarckom, koji uvijek pazio da Njemačka nikad ne dođe u situaciju da ratuje na dva fronta. Schlieffen nije imao Moltkeovu maštovitost i obzire, a Bismarckovi nasljednici nisu bili daroviti poput željeznog kancelara. Ono što je bilo problematično u tom planu, to što je on vremenom postao matematički nevjerojatno precizan. On je gotovo iz sata, bio razrađen gotovo iz sata u sat doslovce što i kako će se gibati njemačka vojska, kako će napredovati, kojim pravcima, kojim cestama i tako dalje njemačke vojne jedinice. I to se pokazalo neodrživim 1914. godine, ponajprije zbog toga što je carska Rusija neočekivano brzo uspjela mobilizirati velik broj vojnika i zarati Njemcima na istoku kod Tannenberga, u prvoj bitci kod Tannenberga, izrazito velike probleme zbog kojih su Njemci morali prebacivati trupe sa zapada na istok. Drugi problem koji se pokazao i koji je zapravo doveo do propasti tog plana je činjenica da Moltke, koji je naslijedio von Schlieffena kao načelnik njemačkog glavnog stožera, koji je to bio 1914. za vrijeme u vrijeme početka Prvog svjetskog rata, nikako nije uspijevao držati zadovoljavajuće snažno desno krilo svoje vojske, a upravo to desno krilo njemačke vojske je bilo glavno koje će pritiskati kroz Belgiju i preko Belgije na Francusku i na Pariz. Kad je postalo jasno da se veliki europski rat ne može izbjeći, britanski ministar vanjskih poslova Sir Edward Grey izjavio je da se širom Europe gase svjetla i da tko zna kada će se ponovo upaliti. I Grey je bio u pravu. Još se niz državnika užasavao velikog europskog rata, ali Evropljani nisu dijelili taj osjećaj. Francuski veleposlanik Maurice Palaolog ovako je opisao raspoloženje koje je vladalo u Sankt Petersburgu.
Trg ispred Zimske palače bio je pun. Okupilo se ogromno mnoštvo koje je nosilo zastave, ikone i portrete cara. On se pojavio na balkonu palače. Mnoštvo je u isti trenutak kleknulo i zapjevalo rusku himnu. Za te 1000 ljudi koji su kleknuli, car je bio istinski vladar, imenovan od Boga, vojni, politički i vjerski vođa i apsolutni gospodar njihovih tijela i duša. U Francuskoj je također vladalo euforično raspoloženje. Povjesničar Richard Cobb ovako ga opisuje. Potpuni stranci obraćali su se jedan drugome na ulici riječima koje kao da su došle iz Alice u zemlji čudesa. Koji si ti dan? Upitao bi čovjek potpunog stranca i prije nego što bi dobio odgovor rekao bi: ja sam mobiliziran već prvog dana. Stranac bi onda odgovorio: ja ću biti mobiliziran tek za 9 dana. Na to bi dobio odgovor: loše si sreće, dok ti dođeš na red, sve će biti gotovo. Drugi bi pak rekao: ja ću biti mobiliziran za 3 dana, pa neću morati čekati tako dugo. A kad je jedan rekao da će biti mobiliziran tek za 11 dana, rekli bi mu: ti nikad nećeš doći do Berlina. U Minhenu veliko se mnoštvo okupilo 1. kolovoza kako bi čulo proglas o mobilizaciji. U mnoštvu je bio čovjek koji se zvao Adolf Hitler. Kasnije je napisao da je u tom trenutku zahvalio nebesima što su mu dopustila da živi u tim vremenima. U Berlinu se njemački car Wilhelm II. Pojavio na balkonu palače odjeven u sivu odoru i obratio se ovim riječima okupljenom mnoštvu. Kucno je sudbonosan trenutak za Njemačku. Zavidni ljudi sa svih strana svijeta prisilili su nas da pribjegnemo opravdanoj obrani. Mač je na silu uguran u naše ruke. I sada vam zapovjedam da odete u crkve, kleknete pred Bogom i molite ga da pomogne našoj hrabroj vojsci. Niti molitve neće pomoći njemačkoj vojsci da ispuni ono što je Schlieffen propisao svojim planom. Oni su načelno računali da se Belgija neće braniti. Suočena sa najmoćnijom ratnom mašinerijom koja je u tom trenutku postojala na svijetu, makar kada je riječ o kopnenoj vojsci, oni su naprosto računali Belgijanci će se prepustiti svojoj sudbini, međutim Belgijanci bez obzira na tu svoju malu vojsku su se branili. Još jedan detalj koji doduše nije toliko odlučujući za 1914. godinu je Velika Britanija. Naime, Velika Britanija nije ušla u rat zato što je Njemačka napala Francusku, nego zato što je Njemačka pogazila belgijsku neutralnost svojim napadom u kolovozu 1914. A prema ugovoru iz prve polovine 19. stoljeća Velika Britanija je bila jasno obvezana ući u rat na strani Belgije protiv bilo koga tko pogaze njenu neutralnost i Velika Britanija, iako je raspolagala sa u to doba za tadašnje standarde veoma skromnom vojskom, je vrlo brzo uspjela poslati svoje ekspedicijske snage, odnosno BEF, britanske ekspedicijske snage, upravo u Belgiju. U rujnu 1914. godine Francuzi definitivno uspijevaju zaustaviti njemačku vojsku kojim je na terenu zapovjedao von Kluck na Marni i nakon toga se bojište na zapadu zapravo stabiliziralo, tako rekord, sve do 1918. uz naravno određene pomake bilo s jedne, bilo s druge strane i prešlo se u nešto što je kasnije nazvano rovovskim ratovanjem. Britanske ekspedicijske snage počele su se 11. kolovoza iskrcavati u Lavru. Na kontinent su došle 4 pješačke i 1 konjička divizija. Krajem kolovoza te su snage došle na kanal Mons Condé, vodenu prepreku koja se ispriječila nadirućoj njemačkoj vojsci. Britanska vojska je bila jedina profesionalna vojska u Europi. Njezini vojnici ratovali su u nizu kolonijalnih ratova. Početkom 20. stoljeća britanska vojska naučila je u Burskom ratu što dobro uvježban strijelac naoružan puškom, zatvaračem i spremnikom može napraviti nadirućem pješaštvu. U Burskom ratu burski komandosi u više su navrata nanijeli teške poraze britanskoj vojsci. Britanski vojnik bio uvježban ispaliti 15 metaka u minuti i bio je uvježban da ti meci pogode cilj. Svatko tko bi bio bolji od tog rezultata dobivao bi veću plaću. Britanska vojska svakom je vojniku koji je u slobodno vrijeme htio vježbati gađanje besplatno davala streljivo. Kod Monsa britanska vojska ukopala se i čekala na napad 6 njemačkih divizija. Kako je napad izgledao, opisao je satnik Walter Blum iz 12. Brandenburških grenadira.
Ispred moje satnije ležala je izuzetno duga, ravna i vodom natopljena ledina. S lijeve strane završavala je nizom razbacanih kuća, a s druge uskim trakom šume. Na njezinom kraju nalazilo se nekoliko građevina. Između njih mirno je paslo nekoliko krava. Uskoro smo saznali da su Britanci pretvorili svaku kuću i svaki zid u tvrđavu. To su vjerojatno naučili u nizu kolonijalnih ratova koje su vodili. Samo što smo napustili rub šume, doletio je plotun metaka koji je prohujao pored mene. Tada sam čuo nekoliko krikova. 5 ili 6 mojih u sivo odjevenih momaka pali su u travu. Činilo se da vatra dolazi iz daleka. Mi smo napredovali kao na vježbi, a u daljini čuo se oštar bubnjajući zvuk. Tada bi nastupila kratka pauza, pa opet bubnjanje. Bile su to strojnice. Satniju satnika Bloema nisu uništile britanske strojnice, već puške tipa Lee Enfield. Britanski vojnici radili su ono što su naučili u vojarnama i kolonijama. Ispalili su iz pušaka 15 ili više metaka i većina tih metaka pogodila je svoj cilj. Kada je izbio Prvi svjetski rat, ta vojska je bila vjerojatno, odnosno ti vojnici su bili vjerojatno najbolje uvježbani vojnici na svijetu. Međutim, pokazalo se da su oni bili uvježbani za jedno, a način ratovanja, odnosno ono u što se prometnuo Prvi svjetski rat je bilo nešto sasvim drugo. Oni su bili ljudi koji su vjerojatno najbolje baratali puškama od svih ljudi, koji su bili izvrsno fizički uvježbani, koji su bili taktički dobro obučeni. Ono što je britanskoj vojsci nedostajalo i što se itekako osjetilo, oni su prvo imali iznimno ozbiljan manjak topništva, zatim minobacača, strojnica i granata, posebno kvalitetnih granata. Britanci su ušli u Prvi svjetski rat sa izrazito nekvalitetnim i slabo probojnim granatama. Postavka britanske vojske je naprosto bila da će rat biti brz i pokretan i kratkotrajan. Prvi svjetski rat na zapadu je dugotrajan i izrazito statičan i oni na to naprosto nisu bili pripremljeni. Ta vojska je u kolovozu, kada ulazi u rat zbog njemačkog napada na Belgiju, brojala otprilike 750.000 ljudi. BEF je dakle upućen u Belgiju, međutim ono što je poslano je do kraja godine praktički istopljeno, to je nestalo. Borbe su bile prekrvave i već su postale statične, na što nisu bili naprosto pripremljeni, kao što sam kazao, Britanci. I pokazalo se da Velika Britanija, ako želi sudjelovati u Prvom svjetskom ratu, a ne samo sa svojom mornaricama, da mora na neki način dignuti, odnosno osposobiti masovnu vojsku kao što su imali i Francuska, i Rusija, i Austro-Ugarska, i Italija, i Njemačka i tako dalje. Britanska vojska, kao uostalom i druge vojske Prvog svjetskog rata, nije imala sreće sa svojim feldmaršalima i generalima. Bernard Montgomery, mladi poručnik koji se borio u Belgiji tijekom Prvog svjetskog rata i koji će slavu steći u Drugom svjetskom ratu, ovako je opisao ljude koji su zapovjedali britanskom vojskom. Viši časnici nisu imali nikakvog dodira sa časnicima u pukovniji i običnim vojnicima. Oni su živjeli u luksuzu koji je postajao sve veći kako se povećavala udaljenost stožera od bojišta. U tome nema ništa lošeg ako između časnika i vojnika postoji dodir i simpatija, ali toga nije bilo. Uz to zaprepastile su me žrtve koje smo podnosili. Takozvani borbeni generali toga rata zapravo su bili ljudi koji uopće nisu marili za živote svojih vojnika. Postoji priča o načelniku stožera britanskih ekspedicijskih snaga koji se trebao vratiti u Englesku nakon teških borbi u zimu 1917. na 1918. na frontu kod Passchendaela. Prije nego što je otišao, zaželio je posjetiti bojište. Kad je vidio blato i strašne uvjete u kojima su se njegovi vojnici borili i umirali, užasno se i rekao: "Vi meni želite reći da se vojnici bore pod takvim okolnostima?" I kad su mu zaprepašteni zapovjednici rekli da na bojištu nema drugih uvjeta osim onih koje upravo vidi, on je još rekao: "Zašto mi nitko nije rekao nešto o tome?" i otišao. Bitna odlika gotovo svih zapovjednika Prvog svjetskog rata, a rekao bih čak posebno britanskih, je nemaštovitost. Prvi zapovjednik BEF-a bio je feldmaršal French. On, osim što je bio prilično nemaštovit, njihova bitna odlika je bila to da su bili vrlo metodični. Ali to se nije pokazalo, to se pokazalo nedovoljno.
French je imao još tu vrlo nezgodnu osobinu da je izrazito loše komunicirao, dakle non stop se svađao sa svojim francuskim kolegama i non stop se svađao sa svojim podređenima. Druga stvar, on je bio psihički malo labilan i kada je došao u Belgiju u ljeto 1914. on je bio nevjerojatan optimist, bez ikakvog realnog pokrića. Nakon prvih poraza postao je grozomoran pesimist koji gotovo pa da je trebalo liječiti od depresije. Nakon što su Njemci zaustavljeni na Marni, za što doduše Britanci baš i nisu pretjerano zaslužni, njegov optimizam je ponovo naglo porastao, za što ponovo nije imao nikakvog pokrića. I zbog mnogih razloga u koje treba uključiti svakako i vojne neuspjehe i nesposobnost da se iznađe nekakva taktika kojom bi se nekako eliminirao taj problem rovskog ratovanja, French je smijenjen 19. prosinca 1915. Umjesto njega je došao i on je ostao na tom položaju do kraja feldmaršal Douglas Haig, kojim se osim ovih psihičkih oscilacija mogu pripisati druge odluke koje je imao French, uz činjenicu da naravno bolje komunicirao i sa podređenima i sa Francuzima. On, kao i većina zapovjednika Prvog svjetskog rata, nije pokazivao naročit interes za to kako živi vojska i kako je običnom vojniku u rovu. On nije bio pretjerano pogođen prvog dana bitke na Somi kada je dobio katastrofalne izvještaje o zastrašujućim britanskim gubicima. Također se može kazati da taj čovjek nije imao vojnički gledano doslovce nijedno jedino zrnce mašte. I to je ono što se njemu sve skupa itekako zamjera u britanskoj vojnoj povijesti. Dakle, nemaštovitost, hladnoća na neki način za patnju podređenih vojnika, nesposobnost da riješi problem rovskog ratovanja. Ono što mu ipak treba uzeti u plus je to da je na samom kraju rata 1918. da su pobjedničke operacije za zapadnih saveznika dobrim dijelom bile zapravo njegovo djelo. Sir John French nije mogao podnijeti da vojska koju on stvarao u miru nestane u prvoj godini rata. Na kraju mu je oduzeto zapovjedništvo. Glavnu ulogu u tom oduzimanju imao je Sir Douglas Haig, koji je iskoristio posjet britanskog kralja Georgea V kako bi mu rekao da je French izbor velike slabosti i da u njega nitko nema povjerenja. Naravno, Haig je naslijedio Frencha. I dok smijenjeni zapovjednik nije mogao podnijeti smrt časnika i vojnika s kojima je provodio predratne dane, novi zapovjednik nije mario za živote onih kojima je zapovjedao. John Keegan u knjizi Prvi svjetski rat piše: Činilo se da se on kreće kroz užase Prvog svjetskog rata kao da ga vodi neki unutarnji glas koji mu govori da on ima viši cilj. Haig je bio odani pristaša spiritualizma i fundamentalističke vjere. Kao mladi časnik prisustvovao je spiritualističkim seansama, jednom ga je medij navodno spojio s Napoleonovim duhom. Kao vrhovni zapovjednik britanskih ekspedicijskih snaga pao je pod utjecaj prezbiterijanskog kapelana, čije su ga propovjedi učvrstile u uvjerenju da je on u izravnoj vezi s Bogom i da mu je namijenjena velika uloga u božanskom planu. Bio je uvjeren da tu vjeru dijele i vojnici pod njegovim zapovjedništvom. Oni su, kako je on to smatrao, trebali podnositi opasnosti i patnje i to je bila njihova uloga u ratu kojeg je on vodio. Haig je preuzeo zapovjedništvo nad britanskim ekspedicijskim snagama u prosincu 1915. i počeo ih je pripremati za veliku bitku na zapadu. Što se tiče same 1915. i situacije na bojištima, zapad je bio u jednom, zapadne snage, dakle snage Antante, Velika Britanija i Francuska su bile u jednoj taktičkoj poteškoći. Naime, taj stabiliziran front i te stotine kilometara iskopanih rovova su zapravo onemogućile vojni manevar. A kako je dio zapadnih zemalja bio okupiran, Belgija i dobar dio Francuske, zapad je bio zapravo pred imperativom ofenzive tokom 1915. i to ako ikako moguće naravno uspješne ofenzive. Procijenjeno je, i to su vojne glavešine zapadnih zemalja procijenile, da će zapadno bojište biti odlučujuće bojište Prvog svjetskog rata. Ono što se pokazalo tokom 1915. da su zapadne vojske vrlo neuspješne bile na taktičkoj razini. Naime, pokrenut je na zapadu cijeli niz ofenzivnih operacija, samo ukratko da ih nabrojim bez analize pojedinih bitaka.
Zbila se prva bitka u Šampanji, zbila se ofenziva kod Neuchâtela, zbila se druga bitka u Artois, zbila se bitka kod Festubera, pa Argona, pa druga bitka u Šampanji, pa bitka za Los, pa treća bitka za Artois. To su sve zapadne ofenzive i doslovce ni u jednoj jedinoj oni nisu uspjeli naći rješenje za njemačke rovove. S druge strane, Njemci su tokom 1915. pokrenuli jednu jedinu ofenzivnu operaciju na zapadu, to je druga bitka kod Ypres. Ona je poznata po tome što je tamo prvi put upotrebljen iperit i tamo se pokazalo da, iako su upravo zahvaljujući uporabi iperita postigli određenu taktičku prednost tokom bitke, da Njemci ne mogu iskoristiti tu taktičku prednost jer naprosto u datom trenutku nisu imali rezervi koje bi ubacili u tu rupu koja se stvorila u savezničkoj obrani. Nakon što su krajem 1914. suprotstavljene vojske iscrpljene nakon početnih operacija stale, od La Manša do tromeđe Švicarske, Francuske i Njemačke na zapadu i od Baltičkog mora do Karpata na istoku, nova je granica podijelila Europu. Na toj više od 2500 km dugoj granici ukopale su se vojske Prvog svjetskog rata. Bodljikava žica, izum američkih uzgajivača stoke iz 1870. godina, dijelila je vojske. A na toj novoj granici protezali su se nekoliko tisuća kilometara dugi rovovi, u kojima su vojnici živjeli i umirali. Načini na koje su zapovjednici pokušavali razbiti tu pad poziciju bili su, kada je u pitanju zapadno ratište, uglavnom nemaštoviti i užasno skupi u ljudskim životima. Neki vojni zapovjednici počeli su sumnjati u način na koji se vodio rat. Jedan od tih zapovjednika bio je general Sir Henry Rawlinson. Moj novi front ravan je poput mog dlana. Teško je naći bilo kakav zaklon, a moj zapovjednik kaže mi da trebam otvoreno napasti, jer tako to i Francuzi rade i u tome se jako trude. To će nas skupo koštati i na taj način nećemo daleko stići. Taktika je bila vrlo nemaštovita i obično se počinjalo sa vrlo jakom topničkom pripremom, koja je koji put znala potrajati pola sata, sat, 2 sata, ali koji put, kao što ćemo vidjeti, doslovce i danima. Sama topnička priprema je definitivno i neopozivo eliminirala svaku mogućnost iznenađenja. Nakon te dugotrajne topničke pripreme krenuo bi napad pješaštva. I sad to pješaštvo ili bi uspjelo probiti nekako prvu liniju ili ne bi. Ako bi u oba slučaja su gubici pješaštva bili grozomorno visoki, jer ih je u pravilu s druge strane su ih čekala strojnička odjeljenja. Strojnica je bila najmoćnije, zapravo najsmrtonosnije oružje Prvog svjetskog rata i nitko nije uspio pronaći rješenja kako se nositi sa tim oružjem. Tokom vremena došlo je do nekakvih taktičkih promjena, pa su recimo Britanci izmislili malo drugačiji sistem baražne paljbe koja je zapravo pokrivala njihovu pješadiju u napredovanju. Ali tu se moralo biti, kako bi napredovala njihova pješadija, tako bi napredovala britanska topnička paljba. Ali tu se moralo biti strahovito precizan, zato da se ne bi pobila vlastita pješadija. Njemci su vremenom patentirali takozvanu taktiku proboja. Kada ne bi napadali po cijeloj dužini bojišta, nego bi izabrali nekoliko točaka na tom bojištu i pokušali probiti te točke. Ali u osnovi su to sve bile teme s varijacijama. Tek definitivno slabljenje i unutarnji kolaps njemačke vojske u drugoj polovici u jesen 1918. je zapravo na zapadnom bojištu razriješio problem rovova. Na drugim bojištima problem rovova nije postojao, odnosno svako ne u toj mjeri kao na zapadu. Na istočnom bojištu se može vidjeti kako su išle ofenzive, bilo ruske, bilo austro-ugarske, bilo njemačke, se linija bojišta znala pomicati od ofenzive do ofenzive nekoliko desetaka, pa čak i nekoliko stotina kilometara u jednom ili drugom smjeru. Usporedbi radi o cijeloj bici na Somi su Britanci uspjeli napredovati za 4,5 mjeseca 8 kilometara. Kada se krajem 1914. stabiliziralo bojište na zapadu, obje strane podigle su sustav rovova. Isprava su to bili na brzinu iskopani jarci. Kako je prolazilo vrijeme, sustav rovova postao je sve složeniji. Na istočnom frontu rovovi i bodljikava žica suprotstavljenih vojski nekad su bili udaljeni i kilometrima.
Rovovi nekad nisu bili ništa drugo osim plitkog, slabo povezanog jarka s 2 ili 3 grma bodljikave žice ispred njih. Veza s pozadinom često je išla preko otvorenog zemljišta, skoro da i nije bilo pričuvnih položaja. Na zapadu je bilo drugačije. Pojas ničije zemlje uglavnom je bio širok od 200 do 300 metara, ali na ponekim dijelovima ratišta rovovi su znali biti udaljeni samo 20 metara. Ponekad se znalo dogoditi da pojas bodljikave žice koja je dijelila rovove zajedno održavaju vojnici suprotstavljenih vojski. Iza rovova u pozadinu je vodio još jedan niz rovova koji je završavao pričuvnim borbenim položajima, koji su sa svojom bodljikavom žicom i pomno planiranim sustavom rovova i zamunica nalikovali prvoj borbenoj liniji. U početku rata ti su položaji bili uglavnom jarci koji su na brzinu iskopali vojnici kako bi se zaštitili od ubojite topničke i streljačke vatre. Međutim, kada su vojske stale i kada je počela zima, položaji su se počeli uređivati. Na zemlji gdje je voda bila blizu površine, bilo je teško naći čvrstu zemlju kojom bi napunili vreće, pa smo nekoliko tjedana radili grudobrane od žitkog blata. Drvo za potpornje pribavili su inženjerci. Te velike balvane zajedno s valovitim limom, čeličnim pločama i bezbrojnim vrećama zemlje prenosili smo na bojišnicu u tišini tijekom noći. Dok smo radili na rovovima i grudobranima, drugi su razvlačili velike kolutove žice ispred rovova. I dok smo sve to radili, po nama su pucali njemački snajperi. Kada je krajem 1914. njemački glavni stožer uvidio da neće moći uništiti francusku vojsku i britanske ekspedicione snage i da od zauzimanja Pariza neće biti ništa, zapovjedio je svojim vojnicima da se ukopaju i drže položaje. Ali prije ukopavanja njemačka se vojska povukla na uzvisine i brda. Time njemačka vojska nije samo dobila sjajan pregled ratišta, već je britanskim i francuskim vojnicima ostavila položaje na kojima su se rovovi nakon jače kiše ili otapanja snijega pretvarali u potoke ili bujice. Tijekom jeseni, zime i ranog proljeća rovovi su bili natopljeni vodom. Vojnici, ako ne bi stajali u vodi do gležnja, koljena ili neki put i do pojasa, morali su provoditi dane i tjedne gazeći po žitkom i dubokom blatu. Tijekom proljeća i ljeta barem je bilo suho, ali rovovi u kojima su carevali štakori i miševi, u kojima je 100.000 vojnika boravilo 24 sata na dan i iz kojih se često puta zbog žestoke vatre nisu mogli iznijeti mrtvi i ranjeni, niti u to vrijeme nisu bili podnošljiviji za vojnike. Tijekom 1915. godine, usprkos niza žestokih krvavih bitaka, bojišnica na zapadu jedva da se promijenila. Na istoku ruska je vojska pretrpjela težak poraz kod Gorlice Tarnova. Te godine Italija ušla u rat na strani sila Antante i Europa je dobila novo ratište, rijeku Soču. Ali usprkos tim događajima 1915. ušla je u povijest kao godina zastoja. Sljedeće 1916. godine zapovjednici suprotstavljenih vojski odlučili su razbiti pat poziciju na ratištima. Ta će godina ući u povijest kao godina velikih bitaka, kojima će milijuni vojnika izgubiti svoje živote ili će biti ranjeni. Kakvi će biti rovovi ovisilo je o zemljištu. Dakle, nije bilo isto kopati rovove u Flandriji ili negdje u brdima ili negdje recimo na Soči, na austro-ugarsko-talijanskom bojištu, ali oni su postali vremenom doslovce prostori u kojima se živjelo. Jedan od velikih problema s kojim su se na početku susreli je bila takozvana nožna bolest ili rovovska bolest nogu, naprosto zbog dugotrajnog stajanja u blatu, vlazi i tako dalje, se razvijala određene bolesti koje su rezultirale i uslijed nedovoljno kvalitetne obuće, se razvijale određene bolesti koje su veoma često završavale amputacijama. To se recimo nakon istog vremena razriješilo tako da su mnogi rovovi zapravo bili podzidani bilo daskama, bilo nekim drugim materijalom. U njima su bile u zemlji izdubljene doslovce prostorije u kojima su ljudi živjeli. To je išlo recimo toliko daleko da je Austro-Ugarska vojska 1916. na dijelu bojišta prema ruskoj vojsci napravila rovove duboke 8 metara. Vojnici bi se penjali po posebnim ljestvama i tako, kada bi za to bilo potrebe da bi ušli ili izašli iz njih. I tamo su bili uređene de facto nekakve, recimo to tako, prostorije za život. Oni su naravno u tim rovovima bili itekako dobro zaštićeni od topničke paljbe, međutim pokazalo se da kada bi Rusi u doba ofenzive
generala Brusilova došli do tih rovova, da su austrijski vojnici mogli ili poginuti ili se prerati, trećeg nije bilo. Soma je bila tiho bojište. Od kraja 1914. malo se toga događalo oko te rijeke. Francuska vojska branila je to područje topništvom i malobrojnim isturenim pješačkim postrojbama. Kada su Britanci preuzeli taj dio zapadnog ratišta, počeli su s agresivnijim akcijama, ali to su uglavnom bile izviđačke akcije. Ali u prosincu 1915. počela se planirati velika ofenziva na zapadu. I Soma je postala zanimljiva francuskom i britanskom zapovjedništvu. Cijela priča je krenula 1915. na tom sastanku 5. prosinca u Chantillyju, gdje je francuski zapovjednik general Joffre zapravo tražio i prvo koordinaciju po svim frontovima i veliku odlučnu bitku na zapadu. Bitka na Somi je bila zamišljena kao velika ofenziva, zajednička ofenziva Francuza i Britanaca na zapadnom bojištu, istovremeno da bi se vezale u potpunosti njemačke snage, otprilike u isto doba trebala je krenuti ruska ofenziva na istoku, italijanska ofenziva na Soči. Ofenziva je bila tempirana za ljeto 1916. godine. U njoj je trebalo sudjelovati otprilike 39 francuskih divizija, su bile raspoređene južno od Some, i otprilike 30 ili do 30 britanskih divizija koje su bile raspoređene sjeverno. Prvo pitanje je zašto ljeto, a zašto ne ranije, krije se u činjenici nepripremljenosti Britanaca. Oni su tokom 1915. uspjeli stvoriti masovnu vojsku, međutim, ta masovna vojska prvo nije bila uvježbana, drugo nije bila opremljena, treće imali su posebno velik problem u proizvodnji granata. Nakon što su nekako uspjeli riješiti problem kvalitete granata, sad su imali problem kako da ih proizvedu dovoljno, s obzirom da se pokazalo da je Prvi svjetski rat grozomorno velik potrošač granata, daleko veći nego što je bilo tko očekivao. Kada je postalo jasno da njemačka vojska neće ispuniti Schlieffenov plan, Helmut von Moltke mlađi, načelnik njemačkog glavnog stožera, pao je u očaj. Car Wilhelm II. Smijenio ga je i za njegovog nasljednika imenovao generala Ericha von Falkenhayna. On je za 1916. planirao ofenzivu koja je trebala razbiti pad poziciju na zapadu. Na Božić 1915. Falkenhayn je poslao caru pismo. U njemu je napisao da je Rusija paralizirana na istoku, ali da bi daljnji rat protiv nje bio uzaludan. Izlaz iz pad pozicije nalazio se na zapadu. Francuska je dosegnula točku loma. Ako uspijemo njezinom narodu otvoriti oči prema činjenici da se njihova zemlja nema ničemu dobrom nadati u ovom ratu, tada će se ona slomiti i tako će Engleskoj iz ruke biti izbačen njezin najbolji mač. Falkenhayn je namjeravao slomiti Francusku tako što će francusku vojsku prisiliti da vodi bitku u kojoj će njezine snage tako iscrpiti da više neće biti sposobne za nastavak rata. Zato je on za poprište te bitke odabrao Verdun, mjesto koje je za Francuze bilo gotovo sveto. Francuska vojska ubacit će sve što ima u bitku za taj grad. Falkenhayn je od Verduna, po riječima Winstona Churchilla, namjeravao napraviti nakovanj na kojemu će do zadnje kapi krvi izudarati francusku vojsku. U isto vrijeme, zapadni saveznici planirali su bitku u kojoj je do zadnje kapi krvi trebala iskrvariti njemačka vojska. Govori Tihomir Ponoš, profesor povijesti i novinar Novog lista. Joffra pri tome nije zanimalo to što je to bilo područje, odnosno dio bojišta, doslovce bez ikakve strategijske važnosti, čak i vrlo malena taktička važnost. Nije ga zanimalo to što su Njemci na tom dijelu bojišta izuzetno dobro ukopani, što su njihovi obrambeni položaji izvrsno pripremljeni, i na kraju krajeva on je potpuno zanemario činjenicu da praktički u tom dijelu bojišta nema važne željezničke pruge. Željeznica je krvotok Prvog svjetskog rata, njome putuje sve: vojska, hrana, municija, gorivo, lijekovi i tako dalje. Na kraju je, s obzirom na to da se Joffrov glas ipak, recimo to tako, najviše slušao, odlučeno da će se u ljeto 1916. pokrenuti ta velika ofenziva na Somi. I sad naravno, kad već tamo nije bilo nikakvih mogućih strategijskih i gotovo minimalnih taktičkih ciljeva, onda je naravno pitanje zašto onda uopće tamo ofenzivu, osim ovog političkog razloga, dakle uvlačenja i što je moguće više Britanaca u jednu nesumnjivo veliku bitku. Zato što je on zapravo imao ideju da natjera njemačku vojsku da iskrvari.
Francuski i britanski zapovjednici odlučili su da se na Somi, rijeci koja sporo teče kroz sjevernu Francusku, pokrene velika ofenziva. Njezin glavni teret ponijeće britanska 3. i 4. armija. Ofenziva je trebala rasteretiti francusku vojsku kod Vardena, koja je bila na izmaku snaga, i probiti njemačke položaje i tako stvoriti krizu u njemačkoj obrani. Kako se bitka na Somi pretvorila u jednu od najvećih vojnih katastrofa, poslušajte sljedećeg četvrtka. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija, koju su za vas pripremili glazbeni urednik Maro Market, tekst čitao Zlatko Kenđelić, emisiju snimio Daniel Turk, a u rediju vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja. Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Rano je jutro 1. srpnja 1916. godine. Stotine tisuća britanskih vojnika sprema se za napad na njemačke rovove kod rijeke Some na sjeveru Francuske. Plan je napasti njemačke položaje na frontu širokom 34 km. Bataljuni određeni za napad okupljaju se u selima udaljenim nekoliko kilometara od bojišnice. Do isturenih rovova dolaze putujući prvo po putovima, a onda komunikacijskim rovovima. Usput dobivaju opremu za proboj, 200 metaka, hranu za 2 dana, prazne vreće za zemlju i kolce kako bi utvrdili položaje nakon proboja. Vojnici dobivaju još lopate, ručne granate, a oni nesretniji dobivaju kolutove s bodljikavom žicom i kaveze s golubovima pismonošama koji su trebali služiti za komunikaciju s pozadinom. Kada su napokon došli u isturene rovove, vojnici su legli na zemlju, neki su se pokrili dekama ili ceradama i čekali su na doručak. Povjesničar John Keegan u knjizi Lice bitke piše: Pukovnik Crozier, zapovjednik 9. kraljevskih irskih strijelaca, čestitao je svom naredniku kuharu što je za njegove strijelce priredio slaninu, prženi kruh, pekmez i čaj. Vojnici su još u svoje čutorice nalili mješavinu hladnog čaja i limuna. Časnicima su donesene posude s vrućom vodom kako bi se mogli obrijati. Časnici su sređivali svoje odore. Bojnik Jack, zapovjednik jedne škotske satnije, stavio je na svoje čizme srebrne mamuze. Malo je časnika nosilo sablje, ali svi su nosili štapove. Oni u irskim pukovnijama nosili su štapove od gloga sa srebrnim povezom. Drugi su nosili štapove od palminog drveta ili jasena sa zakrivljenom drškom. Neki od časnika nisu ni nosili oružje. Smatrali su da je njihova dužnost predvoditi ljude u bitku, a ne ubijati. Mnogima je predstojeća bitka na Somi trebala biti prva velika bitka u životu. Satnik Minut iz 11. kraljevskih strijelaca primijetio je kako se oni njegovi vojnici preznojavaju u to rano jutro. Vojnici su dovršavali svoje oporuke, izmjenjivali su s drugovima pisma koji su naslovili na svoje obitelji. Neki su koristili prigodu i pozdravili se s prijateljima iz drugih postrojbi. Mnogi su prije polaska na polazne položaje za napad posjetili kapelane. Poručnik John Engel iz 16. londonske pukovnije ovo je napisao u pismu kojeg je poslao kući. Prije najvažnijeg trenutka u svom životu pričestio sam se zajedno s desecima drugih koji će krenuti preko rovova. Nikada nisam prisustvovao takvoj službi. Stavio sam svoje tijelo Bogu na čuvanje i idem u bitku s njegovim imenom na usnama, pun pouzdanja i vjerujući u njega.
Tog jutra nad bojištem kod Some nadvila se bijela magla iz koje je padala blaga kišica. Vojnicima je laknulo kada se oko 6 sati ujutro ipak pojavilo sunce. Magla se povlačila, kiša je prestala padati. U 6 sati i 30 minuta britansko topništvo otvorilo je vatru na njemačke položaje. Već je tjedan dana trajalo bombardiranje njemačkih rovova. Na položaje oko Some britanska vojska dovukla je 2.960.000 granata raznih kalibara. Većinu ih je namjeravala potrošiti u tih 7 dana bombardiranja. Topništvo je trebalo spaliti njemačke položaje, razderati bodljikavu žicu ispred njemačkih rovova, urušiti ih, pobiti sve u njima, zbrisati s lica zemlje puteve koji su vodili prema njemačkim linijama i onemogućiti opskrbu prednjih položaja njemačke vojske. U 6:30 počeo je zadnji sat bombardiranja. Što je ostalo živo nakon 7 dana i noći bombardiranja sada je trebalo biti ubijeno. Britanski povjesničar, satnik Graham Chumley Wynne ovako je opisao taj sat bombardiranja. Ogromne eksplozije najtežih granata jedine su se mogle razaznati u stalnoj grmljavini tog bombardiranja. Pravilni razmaci u kojima su padale granate davali su određeni ritam toj grmljavini. Nestao je bilo kakav trag sustavu rovova. Pokidane su sve telefonske linije prema rovovima. Uništene su i zadnje isturene topničke bitnice, iako su bile ukopane i do 3 metra u zemlju. Kroz duge periskope koji su virili iz njihovih skrovišta, njemački izvidnici mogli su vidjeti kako iznad britanskih grudobrana izviruje masa čeličnih kaciga. Bližilo se 7:30, vrijeme je određeno za napad. Neposredno prije napada vojnici su dobili čašu jakog mornaričkog ruma. Neki se vojnici sjećaju trenutka kada su časnici zakoračili na ljestve koje su vodile iz rovova na ničiju zemlju. Jedan je časnik imao pištolj u jednoj i cigaretu u drugoj ruci. Par vojnika neposredno prije znaka za napad ispucalo je nogometne lopte na ničiju zemlju. Vojnik Frank Hawkins iz Strijelaca kraljice Viktorije ovako je opisao početak napada kod Some. Točno u minutu određenu za napad čuli smo zviždaljke. Podigli smo ljestve i popeli se na otvoreno. Svuda su eksplodirale granate. Kroz dim mogli smo vidjeti neprijateljsku liniju. Na njoj su se počele pojavljivati figure u sivom. Napredovali smo u dugim linijama. Spoticali smo se na kratere od granata i ostatke bodljikave žice. Iza nas su se pojavljivali valovi vojnika. Pored Hawkinsove postrojbe iz rovova su izašli pješaci 36. Alsterske divizije. Njihov zapovjednik ovako je opisao polazak u napad. Stajao sam na grudobranu kako bih vidio vojnike. Izlazili su iz rovova bez zadrške, bez žurbe, bez trčanja i vikanja. Sve je bilo mirno i temeljito. Takvi su i bili moji vojnici, farmeri iz grofovije Tyrone. Tu i tamo neki bi mi dečko mahnuo i viknuo sretno. I svi su imali vedra lica. Mnogi od njih nosili su itekakav teret. Zamislite, napredovati prema njemačkim rovovima s kolutom bodljikave žice na leđima. Britanski vojnici nosili su oko 30 kilograma opreme. Zapovjedništvo je smatralo toliku količinu opreme nužnom za dugu borbu koja je te vojnike čekala iza njemačkih linija. Oko 100.000 britanskih vojnika činilo je prvi val napada na 30 km dugoj fronti kod Some. Ispred njih nalazila se prva linija njemačkih rovova. Nju je u 7 dana i noći topničkog bombardiranja trebalo uništiti britansko topništvo. Ali vojnici navalnih bataljuna uskoro su uvidjeli da topništvo nije svemoćno. Gilbert Pall iz 31. divizije poslije bitke je napisao: Čuo sam zviždaljku svog zapovjednika i popeo se na grudobran. Ispred mene se nalazila livada koja se blago uzdizala u niz uzvisina udaljenih nekih 600 metara. Njemački rovovi bili su jasno vidljivi. 3 utvrđene linije s grudobranima napravljenim od vreća s pijeskom. Sve 3 linije su zbog tog nagiba mogle pucati na nas. Ispred njemačkih linija ležali su gusti pojasevi bodljikave žice, koji su samo na nekoliko manjih mjesta bili prekinuti. Prva linija njemačkih rovova trebala je biti uništena u topničkom bombardiranju. Posada rovova trebala je biti ubijena ili ranjena, bodljikava žica trebala je biti puna rupa i prolaza.
Britansku vojsku dočekali su bodljikava žica i strojničke posade, koje su bombardiranje preživjele u skrovištima iskopanim na dubini i od 6 metara. Jedan njemački vojnik ovako je opisao britanski napad. Čuo sam stražara. Dolaze! Uzeo sam kacigu, remen i pušku i pojurio stepenicama. U rovu me dočekalo bezglavo tijelo. Jedna od zadnjih granata odrubila je stražaru glavu. Vidio sam kako Britanci dolaze. Odjeveni u svoju kaki i žutu odoru. Bili su udaljeni oko 20 metara od našeg rova. Napredovali su polako, pod punom opremom. Strojnička vatra počela je raditi rupe u njihovim redovima. Ono što je uslijedilo obično se opisuje riječima masovna klaonica. Do kraja tog dana poginuće skoro 20.000 britanskih vojnika. Njih 40.000 bit će ranjeno. Taj se događaj opisuje kao najveća katastrofa u britanskoj vojnoj povijesti i kao jedna od najvećih katastrofa u povijesti ratovanja. I tako je počela bitka na Somi, koja će potrajati do studenog 1916. i odnijeti oko 1 milijun žrtava. Već u jesen 1915. francuski i britanski zapovjednici na zapadnom frontu počeli su planirati veliku ofenzivu u kojoj bi glavnu ulogu imala britanska vojska. Plan je bio pokrenuti napad koji bi doveo do odlučnog proboja njemačkog sustava rovova i tako preokrenuo situaciju na zapadu. Do britanskog napada na Somi doći će u srpnju 1916. Ali to neće biti napad koji će imati za cilj proboj njemačkih obrambenih linija. Bitka na Somi bit će pokrenuta zbog postizanja jednog drugog cilja. Krajem veljače njemačka vojska pokrenula je veliku ofenzivu kod Verdena. General Erich von Falkenhayn, načelnik njemačkog glavnog stožera, je od Verdena, po riječima Winstona Churchilla, namjeravao napraviti nakovanj na kojem će do zadnje kapi krvi izudarati francusku vojsku. Govori Tihomir Ponoš, profesor povijesti i novinar Novog lista. Von Falkenhayn je načalno zamislio kako da on natjera francusku vojsku da iskrvari. I u veljači 1916. započela je bitka kod Verdena. To je bitka koja je potrajala gotovo cijelu 1916. i završila je sredinom prosinca, tako da su se obje vojske de facto vratile na početne položaje, uz činjenicu da u međuvremenu poginulo nešto više od 700.000 ljudi na obje strane. Falkenhayn se vodio zapravo jednim drugim principom. On je napao Verden koji također nije imao strateško, imao je određeno, ali ne veliko taktičko značenje. Verden i sustav, Verden je sam po sebi velika utvrda i oko njega još jedna dosta veliki razgranat sustav manjih utvrda. Verden je zapravo u tom trenutku bio toliko nevažan da sama utvrda nije imala topove, jer su topovi skinuti s utvrde, jer su bili potrebni na nekim drugim dijelovima bojišta. Falkenhayn je procijenio, i to je pokazalo se točno zaključio, da će simbolika Verdena natjerati Francuze da ga brane doslovce do zadnjeg čovjeka. Naime, u Francusko-pruskom ratu 1870-1871. Verden se branio 10 tjedana, što, ako imamo na umu da je u to doba Sedan, druga velika tvrđava, relativno brzo pao, je naravno imalo golemu simboličku važnost za Francuze i de facto je Verden u tom ratu u 19. stoljeću pao onoga trenutka kad su branitelji ostali bez municije, inače bi se mogli još održati. Von Falkenhayn je od Verdena namjeravao napraviti stroj za mljevenje mesa. Sve što bi francuska vojska ubacila u borbu za spas tog grada, njemački vojnici morali su ubiti ili raniti. I taj stroj trebao raditi sve dok francuska vojska ne iskrvari. Oko Verdena njemačka vojska rasporedila je 1200 topova. Među njima bili su i topovi promjera 420 i 305 mm, koji su prije 18 mjeseci pretvorili goleme tvrđave u Liježu i na Muru u gomilu ruševina. Na svakih 1,5 kilometra njemačka je vojska rasporedila jednu diviziju i 150 topova, a na bojište je dopremljena zaliha od 2,5 milijuna granata. Von Falkenhaynove zapovjedi u njemačkom topništvu bile su jasne. Nijedan metar bojišta ne smije ostati nebombardiran. Nijedan opskrbni put ne smije ostati prohodan. Nijedan francuski vojnik ne smije se osjećati sigurnim od topova. On je navodno krenuo, Falkenhayn, sa idejom 2:5. Dakle, da na 2 izbačena Njemca iz stroja bude 5 izbačenih Francuza iz stroja i on bi s tim bio zadovoljan. On bi na taj način natjerao Francuze, koji su bili dosta temeljito uzdrmani 1914. i 1915.
On bi ih natjerao da iskrvare, naprosto ostavio bi ih bez nekakvih mobilizacijskih rezervi i na taj način bi, ako je ikako moguće, završio rat. Međutim, kad se pogleda kako je krenula sama bitka, to je činjenica da su Njemci krenuli u jedan vrlo energičan napad, onda je pitanje da li je to baš bio njegov prvotni cilj. Jer ovo dugotrajno iskrvavljivanje neprijatelja, to je ušlo u povijest kao, te bitke su ušle u povijest i Soma i Verden kao rat iscrpljivanja. Iz prvih nekoliko dana njemačkog napada se ne vidi da je cilj nekoga istrpljivati, nego da ga je cilj naprosto razbiti. I to se, kažem, u prvih nekoliko dana, posebno negdje do 21. veljače je počela bitka, negdje do početka 5. 7. ožujka sve zapravo ukazuje na to. Nakon toga su Francuzi uspjeli stabilizirati bojište, posebno nakon što su uveli Petenovu armiju, dali njemu zapovjedništvo nad obranom Verdena, su uspjeli stabilizirati bojište i nakon toga doista dolazi do bitke iscrpljivanja. Do travnja 1916. Verden je već postao sinonim za pakao u kojem su dvije vojske krvarile do smrti. Napadi i protunapadi pješaštva izmjenjivali su se stopničkim dvobojima koji su okolicu Verdena pretvorile u mjesečan pejzaž. Francuski poručnik Augustin Cauchin branio je sa svojom 146. pukovnijom jedno od brda koje je njemačka vojska pod svaku cijenu nastojala zauzeti. Nakon odlaska iz Verdena napisao je u svoj dnevnik: Zadnja 2 dana bili smo natopljeni ledenim blatom i izloženi strašnom bombardiranju, od kojeg nismo imali druge zaštite osim jednog uskog rova. Švabe naravno nisu napadali, to bi bilo preglupo. Rezultat svega toga: došao sam u Verden sa 175 ljudi. Vratio sam se s 34. Nekolicina od njih bili su napola ludi. Von Falkenhaynov stroj za mljevenje radio je punom parom kod Verdena. Zapadni saveznici hitno su trebali ofenzivu na zapadu kako bi se odvukao dio njemačkih snaga. Za mjesto ofenzive odabrana je rijeka Soma na sjeveru Francuske. Glavnu ulogu u tom napadu trebala imati britanska vojska. To je trebao biti prvi veliki pothvat nove vojske koju je okupio, uvježbao i opremio britanski ministar rata, feldmaršal Lord Horatio Herbert Kitchener. To je i dalje bila dobrovoljačka vojska. Velika Britanija do početka 1916. nije imala nikakav zakon o novačenju i nitko po zakonu nije mogao biti unovačen u vojsku. On je pokrenuo, recimo to tako suvremenim rječnikom rečeno, propagandnu mašineriju. Isfabricirao je jedan od najpoznatijih ratnih plakata uopće u povijesti. Ne treba zaboraviti da je i u Velikoj Britaniji i u Londonu vladalo veliko oduševljenje kada je izbio rat u ljeto 1914. To je nešto što se danas obično pripisuje samo Njemačkoj, pa se priča o tome kako su stanovnici Berlina mašući i cvijećem ispraćali vojnike na bojište, ali to se zbivalo doslovce u svim velikim europskim zemljama, pa tako i u Velikoj Britaniji, tako i u Londonu. On je uspio u relativno kratkom vremenu, dakle negdje do jeseni, do konca 1915. godine, na taj način pridobiti oko 2,5 milijuna vojnika. Sad su se tu pojavile neke poteškoće. Prvo, ponestalo je kvalificiranih industrijskih radnika. Druga poteškoća, te ljude je trebalo uvježbati, njih je trebalo nečime opremiti, njih je trebalo obući, dati im puške i tako dalje, a što britanska industrija u tom trenutku nije mogla pratiti. Feldmaršal Kitchener stekao je slavu kada je kao sirdar ili glavni zapovjednik egipatske vojske ugušio pobunu u Sudanu koju je predvodio Muhammed Ahmed. Muhammed Ahmed se proglasio Mahdijem, božanskim otkupiteljem koji će obnoviti pravu vjeru i na zemlji vratiti pravdu i jednakost. Sudanski Mahdi ušao je u Kartum u siječnju 1885. nakon što je pobjedio vojsku kojem je zapovjedao glasoviti Charles George Gordon. Kitchener je 1898. predvodio britansko-egipatsku vojsku u gušenju tog ustanka. A onda je Kitchener otišao na jug Afrike kako bi prvo kao načelnik stožera, a onda i kao glavni zapovjednik britanskih snaga u Južnoj Africi ugušio pobunu Bura. Kitchener je pobjedio u Burskom ratu tako što je poveo opći rat protiv Bura. Palio je burske farme, zatvarao žene i djecu u koncentracijske logore u kojima su harale zarazne bolesti. Cijeli jug Afrike premrežio je vojnim utvrdama. Kitchener je polako doslovce ugušio bursku pobunu. Jedan njegov suradnik opisao ga je kao čovjeka kojeg je bilo teško voljeti.
Britanski povjesničar Thomas Pakenham ovako je opisao tog feldmaršala. Lice je imao poput brončanog idola. Oči su mu bile nemoguće plave, a brk poput palminog lista. Bio je čudo koje je ostavilo svoj trag na usponu novog imperijalizma. On je bio alegorija imperijalnih vrlina, energije, volje, muževnosti. Alegorija koja je oživjela i pojavila se u nadljudskom obliku. Naravno, bila je to herojska željezna maska. Ali što se krilo iza te maske? Još više željeza? Nitko nije mogao zamisliti kako Kitchener, poput Wellingtona, zgađen promatra patnje svojih vojnika. Više volio da ga smatraju čudovištem. Razmetao se svojom neosjetljivošću prema boli. Dopuštao je orijentalna kažnjavanja, poput rezanja ruku ili nogu zbog malenih prijestupa. Za vrijeme njegovog osvajanja Sudana obeščastio je Mahdijevu grobnicu i izbacio njegove kosti u Nil. On sam igrao se s Mahdijevom lubanjom i poigravao se s idejom da od nje napravi tintarnicu ili pehar. Ali Kitchener je ipak znao nešto o suvremenom ratu. Za razliku od većine svojih kolega koji su predviđali da će rat potrajati do Božića 1914. on je imao drugačije mišljenje. Za razliku od goleme većine ljudi, ne samo u Velikoj Britaniji, nego u cijeloj Europi, on je bio jedini ili jedan od rijetkih koji je tvrdio da će rat trajati godinama i da će biti milijuni mrtvih. On nije objašnjavao zašto on to tako mislio, ali on naprosto to tako mislio. I pokazalo se da je bio u pravu. Slabost glavna te njegove vojske, kao što kazah već, nedovoljna uvježbanost, nedovoljna opremljenost i što se pokazalo također dosta važnim, nedovoljan broj taktičkog, časničkog i dočasničkog osoblja koje će neposredno na bojištu voditi tu vojsku, što se posebno katastrofalno vidjelo prvog dana na Somi. Zapovjednik britanskih snaga u Francuskoj, feldmaršal Sir Douglas Haig, za kojeg čak i najnaklonjeniji povjesničari teško mogu naći puno pohvalnih riječi o njegovoj vještini i karakteru, imao je jednostavan plan, naizgled sličan onom von Falkenhaimovom: napasti neprijateljske položaje i nanijeti neprijatelju teške gubitke. Haig nije namjeravao prisiliti njemačku vojsku da uđe u bitku iscrpljivanja. Namjeravao je probiti njemačku liniju i napredovati par desetaka kilometara u neprijateljsku pozadinu. To je trebalo biti glavna, po mogućnosti odlučna ofenziva Antante na zapadnom bojištu. Međutim, zbog Verdena situacija se kompletno promijenila. Tu još treba imati na umu da su još neke ofenzive u međuvremenu manje propale, a stvar je bila u sljedećem. Kreće britanska ofenziva na zapadu na Somi. Rasterećuju se francuske trupe koje su u tom trenutku 4,5 mjeseca na maksimalnom naprezanju kod Verdena. Otprilike istodobno ili nešto malo ranije, zapravo nekoliko dana ranije, na istoku kreće velika ruska ofenziva, takozvana Brusilovljeva ofenziva. Njemačke trupe se maksimalno vežu uz te 3 velike bitke, iako je Brusilovljeva ofenziva naravno imala svoj krak prema Austro-Ugarskoj vojsci, ali se u tom trenutku su i Njemci već itekako dobro znali, to su znali zapravo već od 1914. i propasti austro-ugarskih kampanja na Srbiju, da u slučaju velike ozbiljne ruske ofenzive Njemci moraju pomagati Austro-Ugarskoj vojsci. To je osnovna ideja. Idemo, dakle, ne na odlučnu bitku, nego idemo rasteretiti bojišta. S obzirom na to da su Francuzi bili maksimalno angažirani kod Verdena, oni su zapravo na Somi imali sporednu ulogu. Oni su bili isto tako angažirani i to čak i ne sa malim trupama, ali glavnina je bila na Britancima i to je trebao biti, recimo to tako, britanski show, a pretvorio se ne samo u njihovu katastrofu koja je uvelike utjecala na raspoloženje i na javnosti zaraćenih zemalja u Prvom svjetskom ratu. Britanska vojska koja je 1. srpnja 1916. krenula u napad na Somi bila je po mnogo čemu posebna. To su sve bili dobrovoljci. Na početku rata Lord Kitchener zatražio od Britanije 100.000 dobrovoljaca koji su trebali popuniti redove britanske vojske. Uslijedili su daljnji pozivi za još 100.000 dobrovoljaca. Odaziv je bio sjajan. Ljudi koji su se odazivali pozivu stvarali su takozvane bataljune prijatelja.
U Britaniji postojale su jake društvene veze koje su stvarane na radnom mjestu, tvornicama, rudnicima, uredima. Postojale su na desetke tisuće društava i organizacije poput sindikata, dobrotvornih udruga, sportskih klubova, pjevačkih i izletničkih društava, unutar kojih su Britanci stvorili jake veze i prijateljstva. I kada se pojavila potreba za vojnicima, iskorištene su te veze kako bi se privukli dobrovoljci. Na sve je to još došao jaki patriotizam koji je vladao Britanijom početkom rata. Prvi među tim ljudima koji su iskoristili te veze bio je Earl of Derbya, koji je kao vodeći čovjek trgovine na sjeveroistoku Engleske pozvao krajem kolovoza 1914. godine mlade ljude koji su radili u poslovnim uredima u Liverpoolu da sastave jedan bataljun. I rekao je tim ljudima da ima Kitchenerovo jamstvo da će ljudi koji se zajedno prijave u vojsku služiti u istoj postrojbi. Već na prvom skupu prijavilo se dovoljno ljudi za jedan bataljun. Još se na tom skupu javilo ljudi da su stvorena dodatna 2 bataljuna. Službenici brodske tvrtke White Star činili su jedan vod. Drugi je sastavljen od ljudi iz tvrtke Cunard. Ostali vodovi sastavljeni su od ljudi iz burze pamuka, iz banaka, skladišta, osiguravajućih tvrtki. Između 28. kolovoza i 3. rujna tako je unovačena cijela brigada sastavljena od 4 pješačka bataljuna. Sve u svemu, 4000 mladića tako se javilo u vojsku. Cijele tvornice, rudnici, brodogradilišta, uredi, gradske četvrti i manja mjesta javljali su se u vojsku. Stvarani su i nacionalni bataljuni. Škotska četvrt u Newcastle dala je jedan bataljun, irska četvrt dala je drugi. Iz manjih engleskih mjesta u rat su se prijavljivali svi mlađi ljudi. I tako je gotovo svako mjesto imalo svoj bataljun. I tako je stvorena Kitchenerova vojska koja je krenula u napad na Somme. Sam napad je zapravo počeo 1. srpnja 1916. godine, međutim topnička priprema je počela nekoliko dana ranije. I Britanci su za potrebe te bitke doveli na liniju doista impresivnu količinu artiljerije. Uspjeli su po kilometru bojišta nadmašiti Njemce kod Verdena u inicijalnoj fazi verdenske operacije. Riječ je bilo o tolikoj vatrenoj sili da su oni po britanskom priznanju u zadnjih 65 minuta prije nego što će krenuti pješaštvo ispalili otprilike 225.000 granata. Rezultat te velike paljbe i još jednu stvar su napravili, to je bila jedna od potpuno bezveznih taktičkih novotarija u Prvom svjetskom ratu, a to je aktiviranje ogromnih mina. Što bi se radilo? Iskopao bi se tunel koji bi bio dug doslovce nekoliko stotina metara i koji bi dosezao neprijateljsku prvu liniju. Onda bi se na kraju tunela napravila nekakva jako velika komora u kojoj bi se naguralo puno eksploziva. Onda bi se u datom trenutku sav taj eksploziv digao u zrak. Konkretno su Britanci na Somi postavili 10 takvih mina, a prosječno su po mini detonirali 18 tona eksploziva. Rezultat toga je da su doslovce jako puno zemlje i prašine podignuli, ali bez ikakvog vojnog učinka. Nakon svog tog silnog bombardiranja krenuo je napad, krenulo je pješaštvo. Njemačke trupe su na samom početku bitke na Somi tamo bila relativno slabe. Njima je prvu liniju držalo ne više od 6 divizija. Ono što je Njemce šokiralo, to je kad su vidjeli kako Britanci izlaze van iz svojih rovova. Naime, s obzirom da su te jedinice bile izrazito neiskusne, da nisu bile dobro uvježbane, onda su u svojim planovima Britanci nastojali svesti stvarno na minimum potrebu da trupni zapovjednici taktičke razine bilo što rade. Sve je bilo podređeno nekakvoj matematici koja je bila zacrtana na nekakvom pisaćem stolu i to će kao štimati. I ta matematika je govorila da kreću doslovce bojna po bojna u razmaku od 1 minute i da svaka bojna za 1 minutu treba preći 100 yardi, odnosno 91 metar, i to u vrlo gustom rasporedu. Jedan od najutjecajnijih vojnih teoretičara, John Frederick Fuller, koji je kao satnik sudjelovao u Prvom svjetskom ratu, nazvao je strojnicu koncentriranom suštinom pješaštva. Jer izum strojnice je u ruke pojedinca stavio oružje koje je imalo moć koju je prije imalo 40 pješaka naoružanih puškama za zatvaračem. I ta je strojnica bila glavno oružje Prvog svjetskog rata.
Britanski zapovjednici dobro su upoznali njezinu moć već na početku rata. U posebno gadnoj bitci kod Losa 1915. cijela britanska divizija uništena je od strojnica. Alistair Horn u knjizi Cijena pobjede piše: U napad su krenuli u rano poslijepodne. Napredovali su u 10 kolona. Svaka je imala oko 1000 ljudi i svaka je napredovala kao da je na vježbi. Njemački vojnici bili su zaprepašteni kad su vidjeli da cijela fronta vrvi britanskim pješaštvom. Neki od njemačkih vojnika popeli su se na grudobrane i trijumfalno počeli pucati u masu koja im se približavala preko livade. Strojničari su otvorili vatru kad im se pješaštvo približilo na 1500 metara. Nikada prije strojnice nisu imale tako lak posao. Cijevi su se užarile od paljbe i bile su natopljene uljem kako se ne bi zapalile. Jedna strojnica ispalila je 12.500 metaka toga poslijepodneva. Učinak je bio strašan. Britanci su padali doslovce u stotinama, ali nastavili su napredovati pokušavajući održati poredak, sve dok nisu došli do bodljikave žice ispred njemačkih položaja. Suočeni s tom neprelaznom preprekom, preživjeli su se okrenuli i počeli povlačiti. Od 15.000 ljudi 21. i 24. divizije koji su krenuli u napad kod Losa, njih 8.000 bilo je ubijeno i ranjeno od njemačkih strojnica. Ali to britanske zapovjednike nije naučilo da pažljivije postupaju sa svojim vojnicima. Bojnik John Stewart iz 9. crne straže napisao je ovo u pismu svojoj supruzi: Glavno je da nastavimo ubijati Hune u dovoljno velikom broju i da pretrpimo što je moguće manje gubitke radeći to. To je velika igra i mi je igramo zajedno sa svojim saveznicima. Igranje velike igre uzet će velike žrtve 1. srpnja 1916. kada je britanska vojska napala njemačke rovove kod Some. Kod te rijeke ponovo su ih čekali njemački strojničari. Jedan od njih ovako je opisao britanski napad: U 7:30 oluja granata prestala je isto onako naglo kako je i počela. Naši su se ljudi popeli po ljestvama i izašli kroz otvore iz zemunica na danje svjetlo. Potrčali su u skupinama prema kraterima od granata. Izvadili su iz zaklona strojnice i brzo ih postavili na postolja. Pomoćne posade donijele su iz zemunica kutije sa streljivom. Britanci su dolazili mirnim, ujednačenim korakom, kao da ne očekuju da će zateći išta živo u našim zaklonima. Njemački strojničari otvorili su vatru na nadolazeće desetine tisuća britanskih vojnika. Narednik iz Newcastle ovako je opisao napredovanje svoje brigade: S moje desne i lijeve strane protezali su se dugi redovi vojnika. Tada sam iz daljine čuo zveket teških strojnica. Kada sam prošao 10 metara, oko mene je bilo samo nekoliko ljudi. Kad sam prošao 20 metara, ostao sam sam na bojištu. Tada sam i ja dobio metak. Kada su Njemci, kojima su položaji bili uglavnom nedjernuti, jer su bili veoma kvalitetno napravljeni i Britanci su i dalje imali određenih poteškoća sa kvalitetom svoga topništva, vidjeli što im se nudi, ja pretpostavljam da oni nisu mogli vjerovati. Posebno je za Njemce, a i za Britanci bilo važno, to što su strojničke postrojbe bile tako rekuć, strojnički položaj tako rekuć nedjernuti i sad na jednom vide kako im dolazi bojna u gustom rasporedu. I naravno strojnička paljba je sasjekla bojnu po bojnu. U prvih sat vremena Britanci su imali 30.000 izbačenih iz stroja. Do kraja dana je pala noć 60.000, od toga 19.000 mrtvih, nešto više od 40.000 ranjenih. To je najcrnji dan u povijesti britanske vojske i to je pojedinačno gledano najcrnji dan u povijesti bilo koje vojske u Prvom svjetskom ratu. Katastrofalno vođeno, jako loše pripremljeno, nedomišljeno, oni su naprosto isporučeni na milost, nemilost njemačkim strojnicama, a Njemci su, ako ćemo pravo, imali izuzetno kvalitetne strojnice i veoma dobro uvježbane strojničke ekipe u Prvom svjetskom ratu. Rezultat prvog dana bitke na Somi bio je strašan. Njemačka vojska, koja je front na Somi držala 60 bataljuna, od kojih je na prvoj liniji imala njih 40, sve u svemu oko 35.000 vojnika, imala je tog prvog dana 6.000 ranjenih i poginulih.
britanski gubici iznosili su 60.000 vojnika. Od njih skoro 20.000 bilo je mrtvo. Većina njih poginula je u prvom satu bitke. Njemačka 180. pukovnija izgubila je tog 1. srpnja 280 od svojih 3.000 ljudi. Britanske jedinice koje su napadale njezin dio bojišta izgubile su 5.121 od 12.000 vojnika. Bolnice su bile zapljusnute valom ranjenika. Jedna od vrlo izravnih posljedica tako velikih gubitaka i činjenica da su bolnice i ambulante koje se nalazile ne samo neposredno uz bojište, nego i malo dublje u dubini britanskoj bile apsolutno zakrčane. I druga posljedica toga da neki koji bi možda i preživjeli, nisu preživjeli, nisu dobili pomoć medicinsku na vrijeme, naprosto nisu mogli. Od te silne količine ranjenika medicinsko osoblje nije moglo pravodobno dati pomoć svakome. Naravno, kad su vijesti stigle do domovine da je tamo zavladala prilična nevjerica i zapravo poštenje, jer zapravo jedna armija koja je stvarana više od godinu dana, jer sad ako se vratimo još nazad u 1915. i one sve ofenzive o kojima je bilo reći, to su u pravilu bile uz pokoju iznimku francuske ofenzive u kojima se Britanci nisu toliko trošili kao Francuzi. Na kraju krajeva Britanci nisu mogli trošiti jer nisu imali što u tom trenutku, ali je to sve dobrim dijelom istopljeno već tog prvog dana. Cilj prvog dana je bio doseći selo Bapom. Selo Bapom je, kažu danas, poznato po svojim poljima kukuruza u okolici. Ono se nalazilo jedno 15 km u njemačkoj dubini. Ne samo da prvog dana Britanci nisu ušli u Bapom, nego uopće za vrijeme cijele bitke na Somi nisu uspjeli ući u Bapom. Ipak, dijelovi britanskih postrojbi uspjeli su upasti u njemačke rovove i u njima se zadržati tog prvog dana. Cijena tog uspjeha bila je strašna. Jedan vojnik iz škotskog bataljuna iz Newcastle ovako je opisao svoj položaj krajem tog prvog dana bitke na Somi. Njemačka bodljikava žica bila je dobro prerezana, ali samo smo nas trojica od cijele satnije došli do nje. Bilo nas je samo troje. Poručnik, narednik i ja. Ostali su ležali mrtvi ili ranjeni na ničijoj zemlji. Poručnik je samo govorio: Bože, Bože, gdje su moji dečki? Vojnici koji su uspjeli ostati živi i na ničijoj zemlji pronalazili su prijatelje koji su bili ranjeni i do kojih nije stigla pomoć. Dok smo prelazili preko zauzetog zemljišta, pronalazili smo tijela vojnika koji su ranjeni 1. srpnja. Oni su dopuzali do nekog kratera od bombe, omotali se ceradom ili kabanicom. Većina ih je izvadila svoje Biblije. I tako su jedan po jedan umirali. Ali bitka na Somi nije prestala nakon tog prvog strašnog dana. Nakon tog prvog dana došao je drugi dan. I britansko zapovjedništvo, uključujući Hegat, praktički ništa nije promijenilo. Ni u načinu, ni u ratu. Naravno da oni drugog dana nisu doživjeli toliko velike gubitke, ali oni, tako rekuć, apsolutno ništa nisu uspjeli postići ni na minimalnoj taktičkoj razini negdje do 13. 14. srpnja. Onda su nekakve mala postignuća uspjeli ostvariti na taktičkoj razini, a s druge strane ono što jesu uspjeli ostvariti, to oni stvarno jesu uspjeli rasteretiti Francuze kod Verdena, jer onoga dana kada je počela bitka na Somi, Falkenhayn je naredio skidanje određenog broja divizija njemačkih sa Verdena, njihovo prebacivanje na Somu i obustavu svih ofenzivnih operacija na Verdenu. Oni su, kažem, hladnokrvno naredili da se nastavi dalje. Kako nisu bili maštoviti, nisu mogli iznaći nikav drugačiji način da eventualno pokušaju na neki drugi način probiti njemačke linije i zapravo je nastupilo nešto što je bilo veliko mrcvarenje koje je potrajalo 4,5 mjeseca, koje je završilo jednom grozomornom katastrofom sa obostrano gledano više od 1.300.000 izbačenih iz stroja. Britanski zapovjednici u Francuskoj tek su treći dan bitke postali svjesni da je od 100.000 vojnika koji su trebali napasti na Somi, njih 1/5 mrtvo. Dan nakon napada Haig je sa zapovjednicima 4. armije raspravljao o tome kako bi se mogao iskoristiti zamah prvog dana napada.
Kad su Haig i njegovi zapovjednici postali svjesni gubitaka, nisu izmijenili planove za napad. Jedan dio vojnika poslušao je nove zapovjedi. Drugi je na to natjeran. Pukovnik Crozier, zapovjednik 9. kraljevskih irskih strijelaca, ovako je opisao sredstva uvjeravanja. Do mene dolazi čudna gomila umornih, gladnih i žednih vojnika. Kamo idete? Upitam ih. Jedan kaže ovo, drugi ono. Dali smo im piti i poslali smo ih natrag. Još jedna skupina, ovoga puta brojnija, dolazi do nas. Govore da nema toga što će ih prisiliti da se vrate natrag. Mladi časnik trčeći dolazi i staje pred njih. Oni ga guraju u stranu. On vadi revolver. Oni ne obraćaju pažnju. On puca. Ispred njegovih nogu pada britanski vojnik. Učinak je trenutačan. Ostali se vraćaju na front. I tako je britanska vojska nastavila s napadom kod Some. Do kraja srpnja 1916. njemački gubici popeli su se na 160.000 ljudi. Britanci i Francuzi imali su 200.000 poginulih i ranjenih. Bojište se pomaklo za 1,5 kilometra. To se tiče pritiska na njihovu liniju obrane, ta linija je bila dovoljno dobro i dovoljno čvrsto, dovoljno dobro organizirana i dovoljno čvrsto izgrađena da ona, i to je vrijeme ostalo je pokazalo, to uglavnom može izdržati. Ono što je Njemce puno više brinulo, to je bio maksimalni angažman kojim su oni bili neplanirano izloženi. Dakle, oni su u tom trenutku bili kompletno razvučeni. U to doba traje i Brusilovljeva ofenziva na istoku, koja će, doduše, ako ćemo pravo na kraju krajeva, najviše koštati same Ruse. Ali oni u tom trenutku prelaze po svim bojištima, zapravo od vojske koja je 1916. otvorila jednom strateškom inicijativom koja je trebala dovesti do poraza zapadnih saveznika, izbacivanja Francuske iz rata. Oni prelaze u stratešku defenzivu po svim bojištima. Ono što će se pokazati za njemačku vojsku također veoma bitnim, oni će gubitke pa sve do 1918. u vojnicima moći nekako nadoknađivati. Oni će moći nadoknađivati i generala koji će biti smjenjivani i tako dalje, ili neki ginuti, recimo, dobro, ne najvišeg ranga, ali nižeg divizijskog ranga generali su ginuli. Međutim, ono što se pokazalo, oni neće moći nadoknađivati gubitke u taktičkim zapovjednicima, dakle zapovjednicima razine bojna, posebno satnija i još niža. I tu je samo bila katastrofalna klaonica za njemačku vojsku, od koje se njemačka vojska nikad nije oporavila. Bitka kod Some sada je već itekako skupo koštala Britance i Francuze, ali bitka nije prestala. Kako bi se probili njemački položaj, britanska vojska odlučila je upotrijebiti novo oružje. John Keegan u knjizi Prvi svjetski rat piše: Početkom prosinca 1914. godine mladi časnik kraljevskih inženjeraca Ernst Swindon shvatio je da se samo nekim revolucionarnim sredstvom ili strojem mogu prevladati bodljikava žica i rovovi koji su već zavladali na zapadnoj fronti i stvorili pat poziciju. Predložio je izgradnju vozila sposobnog za kretanje po svim terenima, koje bi bilo oklopljeno kako bi zaštitilo posadu i putnike i koje bi bilo naoružano kako bi pri kretanju imalo vatrenu potporu. Ideja nije bila nova, na nju su već došli i Herbert George Wells i Leonardo da Vinci. Prvi traktori i gusjeničari upotrijebljeni su za poljoprivredne radove već 1905. godine. Kada je nastupila kriza na zapadnoj fronti, Swindon i njegovi prijatelji konstruirali su novo vozilo. Swindon i njegovi suradnici imali su potporu Winstona Churchilla, tada prvog lorda admiraliteta. I u prosincu 1915. napravljen je prototip tog vozila. U siječnju 1916. napravljeno je veće oklopljeno vozilo i naoružano je strojnicom. To je novo vozilo Haig upotrijebio kako bi postigao nešto kod Some. On je pokrenuo nešto što ne zna kako bi zaustavio. Najjednostavnije rečeno. Sad on zna da mora ratovati, ali ne zna zašto. Gotovo po inerciji bitka traje 4 mjeseca. Kažem da samo zato da bi se prodrlo 8 km u dubini na širini bojišta ne veće od 10 do 12 km. Dakle, potpuno zanemarivo. Koliko je on bio nestrpljiv, vidjet će se po njegovoj odluci da ubaci tenkove. Naime, bitka na Somi je poznata u povijesti ratovanja i po tome što su tamo prvi puta upotrebljeni tenkovi.
On je na kraju poslao u borbu 18 tenkova, samo zato što nije htio čekati da ima kompletiranu tenkovsku jedinicu koja je bila sastavljena i slana, putovala iz Velike Britanije, i zbog toga što nije htio čekati da neki tenkovi koji su mu bili na raspolaganju, ali su se recimo pokvarili, da se poprave i tako dalje. On je poslao tih 18 tenkova u bitku, on je postigao minimalno taktičko iznenađenje, ali nije uopće iskoristio mogućnost koju uvođenje novog oružja uvijek u povijesti ratovanja daje, a to je ne samo iznenađenje, nego donošenje, ako ničeg drugog, makar bitne taktičke prevage, ako ne i sa strategijske. On je, ne samo da je dalje naređivao napad za napadom, nego je, što meni prilično nejasno, iako valja imati na umu da on bio čovjek sa veoma dobrim vezama u visokom britanskom društvu i u političkom svijetu, on ne samo da nije smijenjen, nego je ostao vrhovni britanski zapovjednik sve do kraja Prvog svjetskog rata. Napad tenkovima donio je prodor od 3,5 km i taj je prodor plaćen izuzetno malenim gubicima. Njemačko se pješaštvo prestrašilo novih vozila i pobjeglo iz rova. Ali tenkovi nisu mogli dalje. Dio njih se pokvario, a dio je zaglavio na bojištu posutom dubokim kraterima koji su napravila teške granate. Kada su se tenkovi pokvarili i stali, njemačko se pješaštvo vratilo na položaje i iskoristilo kratere od granata kao privremene rovove. A taj prodor od 3,5 km bio je do tada najdublji i u ljudskim životima najmanje skup prodor na zapadnom frontu. Ali uskoro su se britanski i francuski zapovjednici vratili starom načinu ratovanja. Prodor je bio plitak, dakle Britanci su za 4,5 mjeseca došli na pola puta do Bapoma, dakle do mjesta na kojem su po svojim planovima trebali doći prvog dana. A eto, nisu uspjeli ni 135. Dakle, sama bitka što se tiče osvajanja terena ili nekakvog proboja i tako dalje nije donijela tako rekuć ništa. Ono što međutim je donijela, to su veliki gubici koji su otprilike, što se Britanaca tiče, 450.000 ljudi. To su ono što bi se reklo izbačeni iz stroja, dakle to su poginuli i ranjeni. Otprilike 190 do 200.000 Francuza, koji su, dakle, osim kod Verdena uspjeli dosta temeljito iskrvariti na Somi, i otprilike 620.000 Njemaca. Dakle, usprkos katastrofi prvog britanskog dana, na kraju su Njemci bili ti koji su najviše iskrvarili, ali oni su istovremeno vodili dvije velike bitke na zapadnom bojištu. Naprosto su negdje morali prsnuli su na Somi. U listopadu su počele padati kiše. Bojište oko Some pretvorilo se u more blata. Bitka nije prestala. Potrajala je sve do studenog 1916. Napredak od manje od 8 milja platilo je 419.654 britanska i 194.451 francuski vojnik. Njemački se gubici procjenjuju na oko 600.000 ljudi. Mada neki povjesničari misle da je to nategnuta brojka kako bi se njemački gubici barem izjednačili sa savezničkim. Govori Tihomir Ponoš, profesor povijesti i novinar Novog lista. To je dakle jedan rezultat. Drugi rezultat koji je donijela ta bitka nije vojni nego politički i moralni. To je da strahovito pada ugled politike i političara na zapadu, da ljudi sve češće postavljaju pitanje nakon onog oduševljenja 1916. dolazi pitanje što mi tamo radimo i zašto sve ovo toliko dugo traje. Dolazi do krize u vojskama koje će se 1917. posebno u francuskoj vojsci odraziti u dosta velikom broju vojnih pobuna, jer naprosto vojnici više ne vjeruju svojim nadređenima, posebno ne visokim časnicima, posebno ne generalima i feldmaršalima, i zbog jednostavnog razloga jer oni nisu pokazali nikakav pretjerano veliki interes za njihovu patnju i njihovo stradanje. Hegu 60.000 ljudi strada prvog dana, a drugog dana hladnokrvno naredi i sljedeći napad. Dakle, žrtvovanje je vjerojatno još nekoliko tisuća ili desetaka tisuća ljudi. Tako da su posljedice 1916. posebno bitke na Somi društveno izuzetno velike. Bitka na Verdenu nije imala toliko velike društvene posljedice upravo zbog tog jednog emotivnog naboja koje ona cijelo vrijeme nosila
dakle to je onaj francuski stav, mi moramo obraniti Verden, pa taman svi ovdje izginuli. To je postalo vrhu naravno moralno pitanje u Francuskoj 1916. Ali bitka na Somi nije imala čak ni takav nevojnički smisao, a kamoli da je imala nekakav vojnički smisao koji bi, koliko god to zvuči bedasto, ali pa možda ne opravdao, ali da bi čovjek možda makar malo uspije razumjeti zašto su tolike stotine tisuće ljudi žrtvovane. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija koju su za vas pripremili. Glazbeni urednik Maro Market, tekst čitao Ivan Kojundžić, emisiju snimila Tomica Šćavina, a u rediji vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.